Tvornica obuće Talos d.o.o. sa sjedištem u Dravskoj 17 u Koprivnici osnovana je 2011. godine. Direktorica tvrtke Mirjana Indir kao poduzetnik početnik odvažila se na ovaj veliki korak i zaposlila 24 zaposlenika. Tvornica obuće usmjerena je na proizvodnju gornjišta cipela za inozemno, točnije talijansko, visokomodno tržište, gdje se spominju brojna svjetska imena poput Prade, Dolce & Gabbana i sl. Proces proizvodnje kreće od stroja za peglanje platna i pojačanja za cipele. Nakon toga se koža ručno obilježava, a na stroju za tančanje kože slijedi stanjivanje kože sve dok se ne dobije potrebna debljina. Tada se na jednom od strojeva za šivanje, takozvanoj cik-cak mašini, šivaju i spajaju sare, a na stroju za šivanje podstave šiva se podstava. Proizvodnja se nastavlja nanošenjem ljepila na podstavu i šivanjem gornjišta na stroju za šivanje. Tada se na posebnom stroju gornjište i podstava spoje i prišiju zajedno, te u isto vrijeme stroj odreže višak podstave. Predzadnji korak je šivanje takozvanog ključića, kojim se sare dodatno prišiju prije zadnjeg koraka, a to je umetanje vezica. Zahvaljujući iskusnim zaposlenicima i stručnom rukovodstvu proizvodnje, kvaliteta cipela je na visokoj razini te je u planu širenje proizvodnje i na ostatak inozemnog tržišta. Plan nam je proširiti se na europsko tržište te proizvoditi sportsku zaštitnu obuću. Također, tražimo suradnike za prodaju i trgovinu kožnim proizvodima. Spremni smo za inovacije i pomake u proizvodnji. Zaposlenici tvornice Talos.